U vrijeme kada je broj prijavljenih na Zavodu za zapošljavanje gotovo veći no ikada, otvaranje novih radnih mjesta veliki je uspjeh i nada u bolje sutra, a nju je u Umagu pronašlo 18 djelatnika. Tamo je naime otvoren prvi hrvatski prodajni centar Domax u sklopu osvježenog Getroa. Ovim je projektom na području Umaga investirano novih 5 milijuna kuna. Riječ je o trgovini s bogatom ponudom artikala za dom, vrt i radionicu. Proširujemo svoju ponudu na robu za dnevnu potrošnju u kućanstvu i to da smo izabrali Istru kao prvu destinaciju nije čudno, jer Istra je naše strateško tržište i bilo je prva točka ulaska Mercatora u Hrvatsku, koja je također strateško bitna za Mercator. U Umagu je naš centar Getro koji je već dobra lokacija, poznata kupcima, pa možemo tu testirati i taj novi koncept. Znači ima tu nekih sinergija između market programa i do it yourself segmenta. Dakle, to je glavni razlog i drugi razlog je taj da na području Umaga ponude te vrste nema. Tako da nama je jako drago da možemo ponuditi kupcima i stanovnicima i turistima koji dolaze u ovo područje tu robu za kućanstvo. Prodajni prostor proteže se na gotovo 1600 četvornih metara. Domax je potpuno nova robna marka u Hrvatskoj, na hrvatskom tržištu. U Mercator grupi smo se odlučili da malo profiliramo ponudu i zbog toga smo se odlučili za tu trgovinu novu, tehničku. To je zapravo roba više namenjena ne samo konačnim potrošačima, nego i pravnim subjektima. Sve je za uređenje okoline i tamo gdje zapravo ljudi žive, stana, apartmaja, bilo čega, za uređivanje unutrašnjih prostorija. Nova je to ponuda građanima Umaga i njihovim brojnim gostima. Do sada su morali po potreban materijal na više lokacija. Sada do njega mogu na jednom mjestu štedeći tako dragocjeno vrijeme. U centru Domax kupac će doći isključivo jer će naći sve na jednom mjestu. Do sada u Umagu nije bilo ovakvog centara, nego ih je bilo više. Di će on po boju ići na jednu, po drvo će ići na drugu. U Domax centar će on naći sve to na jednom mjestu, ima više od 10.000 artikala i to je u biti jedan takav centar sam svoj majstor. Što ih ima u ovom području puno, a recimo vikendom ima puno izvođača, puno turista koji dolaze, koji imaju razne vikendice, kampere i oni će se tu doći opremiti kako oni to već moraju popravljati, urediti. To je zaista jedno vrlo velika i vrijedna investicija gdje je Mercator preko svog brenda Domax otvorio, rekao bih, jednu novu trgovinu gdje su ipak 18 ljudi našlo svoje utočište. Danas otvoriti jedno radno mjesto je uspjeh, a kamoli 18. Unatoč tome veliki uspjeh što je to jedna segmentirana ponuda koja je nedostojala našem gradu, tako da će naši sugrađani naći upravo sve ono što žele za svoj dom i sve ono što se želi imati oko svog doma i neće trebati putovati u Poreč ili Kopar. Otvorilo se u jeku turističke sezone, možda da je bilo mjesec dana prije, bilo bi bolje, ali u svakom slučaju, osim što je to pohvalna investicija, evo kroz ovu ponudu mislim da smo zadovoljili sve potrebe naših sugrađana. Asortiman je toliko širok da vi jednostavno, mislim da se pod ovim krovom može naći sve ono što nam je potrebno oko doma, za sam dom, što smo rekli, ono što smo do sad morali tražiti na nekim drugim pozicijama u nekim drugim gradovima. Otvorenjem tehnične trgovine Domax istovremeno otvorili ili refreširali naš Getro Cash and Carry koji je po redu treći. Prvi je bio u Puli, nakon par dana nakon toga u Dubrovniku, evo današnji dan je to treći. Šta smo željeli sa time? Sa time želimo prilagoditi ponudu našim kupcima. Naši kupci su kupci specijaliste kao HoReCa kupci, a istovremeno individualni potrošači, turisti, domaćini.
To znači nekako smo prilagodili ponudu koja refleksira se na dnevno sveži program, na osnovnu prehranu i ono što sve poprati, ja kažem, potrebe čovjeka i ono što je okolina, kao sve za sto. Na kraju krajeva smo morali isto uskladiti asortiman zajedno sa Domaksom, jer nekad je bio Getro pun tehnične robe ili nešto od tehnične robe. Tako da danas imamo tehniku u Domaksu, a ono što je potreba za hranu, piće i svakodnevnicu kod nas u Cash and Carry u Getro. Paleta proizvoda ovdje je veća, a cijene niže. U to su se već danas uvjerili i prvi kupci. Kao što primjećujem, imate cijene neke dobre, niže, moglo bi krenuti. Meni je ovo kao primaća soba, obzirom da tu blizu stanujem. Svakodnevno sam ovdje i sad što sam pogledao i mislim, oduševljen sam sa robom koja je tu izložena. Vidim da nije kineski proizvod i malo smo alergični, mislim, na te kineske proizvode, što pogledaš kinesko, ali ovdje vidimo da to nije slučaj. Cijena je pristupačna za naše tržište, tako da mislim, dopada mi se. Prilikom svečanog otvaranja ovog prodajnog centra, kupci su otišli kući sa pokojim vrijednim poklonom. A ja, tu je za... Poklon paket ste osvojili. Šta ću vam dobiti? Evo ga, izvolite.